Ja nemam problem sa pozivanjem drugih političkih stranaka koje me cilj maknuti HDZ s vlasti. Ali niste ih pozvali na sastanak? Ja kažem, ja nemam problem s tim. Ali vaša stranka ima? Ja, nema ni moja stranka problem s tim. Pa zašto onda niste bili pozvani na sastanak? Ja vam kažem da moja stranka s tim problem nema. Ali jel možete nam reći, recimo, odaziv na ovaj prosvjed 17. Što biste smatrali neuspjehom? Ne znam, kad pa ne, to ćemo zajedno procijeniti kad dođe do skupa što je uspjeh, što je neuspjeh. Što je uspjeh za mene? Za mene je bio uspjeh, recimo, da postoji volja u hrvatskom parlamentu da raspustimo sabor što prije. To je jedin za mene uspjeh. Ovo je drugo sve bez veze. Što bi bio uspjeh? Više od 500 ljudi, više od 1000? Licitiramo. Strahujete li od lošeg odaziva? Ja ne strahujem od ničeg u životu. Možete od vlastite žene jedino, ako je ljuta, inače ne. Ostavljam ljevici da radi svoje, oni misle da će oni tu nekakve političke bodove dobiti, ali vidjeli smo kako su građani reagirali na poziv Sandre Benčić. Bilo je više novinara nego građana koji su došli na taj prosvjed, pa je poslije govorila kako ona nije zvala u principu ljude na prosvjed, a svi smo čuli kada ih je gospođa Benčić pozvala, tako da vidjet ćemo kako će proći. Zato je to plana ljevice možda da će izgaziti desnicu, da će to biti nešto što će ih lansirati? Možete ponoviti sve što... Ne strahujete možda od toga da će taj prosvjed, ako bude dobar odaziv, lansirati na bolji način na kampanju nego desnicu? Pa dobro, u kampanji uvijek možete svoju poziciju popraviti ili pokvariti. To sve ovisi kako ste svoju kampanju dimenzionirali, koje poruke šaljete, tako da nemamo se mi čega bojati kada je u pitanju ljevica. Vidite da su i oni razmrvljeni, to je jako puno stranaka, jako puno blokova, ali isto tako to i nije naše biračko tijelo. Dakle, prosvjed je politički skup, a ja prvenstveno iz pozicije stranke Fokus mogu reći da tijekom ovih godina bile su mnoge političke inicijative koje su organizirale i stranke i s lijeve i desne strane spektra. Mi se nismo durili ako nas neko nije pozvao na sastanak kada se to počelo organizirati. Ako smo ocijenili da je to dobro, mi smo to podržali. I evo, ja pozivam sve koji smatraju da je ovakav prosvjed potreban, da se stvarno odazovu na prosvjed i da podrže takav prosvjed. Što se tiče prosvjeda oporbe vezanog uz imenovanje gospodina Turudića na mjesto glavnog državnog odvjetnika, podržavamo i dajemo legitimitet svakome prosvjedu, ali mi na tom prosvjedu sudjelovati nećemo. Domovinski pokret ima svoj jasan stav o izboru gospodina Turudića za glavnog državnog odvjetnika. Ne namjeravamo sudjelovati ni u čijoj predizbornoj kampanji, ni u čijim predizbornim skupovima. Dakle, ljevica, bila ona ujedinjena ili ne, ima potpuno pravo prosvjedovati i na bilo koji drugi način izražavati svoju volju i svoj politički stav. Domovinski pokret u tome ne misli sudjelovati. Imamo 22. ožujka veliki skup u Lisinskom, a i do tada ćemo jasno izlagati naše stavove koji su, eto, objedinjeni bili i tijekom. Ne, mislim za početak da je stvarno preuzetno reći da HDZ zadovoljno trlja ruke. Mislim da je HDZ nije u poziciji da bi trljao ruke oko bilo čega. A što se tiče prosvjeda, mi nemamo dvojbe oko toga da li će on biti uspješan. Što se tiče toga kako se dogovorilo tko je organizaciji, pa evo za početak tu su svi oni koji su bili zaista nedvosmisleno protiv Turudića i vrlo glasni i jasni oko toga. Ako ćemo govoriti o desnici u Hrvatskom saboru, nisu svi iz desnice niti glasali protiv Turudića. A to što, dakle, ponovit ću, dakle, vrlo sam jasna. Drugo, recimo, koalicijski partner Mosta, gospodin Sačić, je imao jedan veliki emotivni govor o Turudićevim kvalitetama neki dan na raspravi i tako dalje. Dakle, našle su se one stranke koje su nedvosmisleno protiv Turudića, koje uz to naravno dijele i neku drugu podlogu zajedničku. Prosvjed mi organiziramo, ali vrlo smo jasno rekli da su pozvani svi građani, pa i političari, koji su protiv ovakvog udara na državu kakav je izveo sam premijer, i ja se nadam da će dio od njih se ipak predomisliti i doći. Ali ako i ne dođu, sasvim sam sigurna da će nam doći građani različitih svjetonazora i da im neće predstavljati problem što u organizaciji nije bio Grmoja. Eto. Mislim da je zapravo kolega Hajdaš Dončić sve rekao. Dakle, SDP nije taj koji je onaj koji nije želio okupljanje svih oporbenih stranaka, svi znamo koja je to politička opcija. Pa možemo. Dakle, jasno su to za Večernji list rekli da je stav Mosta oko ilegalnih migranata nešto što je njima kod Mosta neprihvatljivo i da zato ne žele zapravo da Most bude dio
tog zajedničkog oporbenog okupljanja. Nama to samo pokazuje da nema velike razlike između Andreja Plenkovića i Možemo. Dakle, jedni i drugi očito žele iz Hrvatske potjerati Hrvate, a uvesti ilegalne migrante. Tako da mi ni ne želimo biti onda, ako oni tako vide Hrvatsku, dio nekakve iste priče. Ali unatoč toj uskogrudnosti, isključivosti u trenutku kad bi oporba trebala istupati jedinstveno, ja sam jučer rekao da ja podupirem svaki prosvjed protiv ove vlade. Tako da u tom smislu vidjet ćemo što će biti, ali vidjeli smo kada su oni isto tako solirali, išli sami, nisu uopće obavijestili oporbu onom skupu na Markovu trgu, kako je to izgledalo, pa se onda Zekanović s njima sprdao u sabornici. Ali dobro, to je njihov izbor. Mislim da i onako sada nam se izbori bliže, izbori su pred vratima i to će biti prilika za sve hrvatske građane da pokažu šta misle o ovoj korumpiranoj vladi i tu ćemo moći smijeniti ovu vladu, tako da sam ovaj prosvjed, koliko god bio uspješan ili neuspješan, neće utjecati na ishod i rezultate izbora. Ja mislim da je ljudima prekipjelo, da im je svega dosta i da će, neovisno o tome koliko je njih spremno izaći na ulice, da će veliki broj njih biti spreman izaći taj dan na izbore. Evo. Pa ono što možemo vidjeti da je već jučer oporba komentirala oporbu, dakle da je to politički skup gdje oni pokušavaju na neki način zbiti svoje redove i već u biti jučer je oporba poslala poruku da ne očekuje ništa od drugoga dijela oporbe. Ono što ja mogu reći, mi u Hrvatskom saboru gdje imamo najbolju priliku pokazivati svoje politike ili na neki način obračun sa predsjednikom vlade i ministrima je aktualni sat, odnosno aktualno prijepodne. Na posljednjem aktualnom satu smo mogli vidjeti upravo to da se opet oporba međusobno napadala, ko je više dogovorio svoje pitanje sa premijerom. Dakle, kad imaju mogućnost, kad imaju priliku pokazati javnosti i građanima svoje politike, onda tu dožive debakl, a sada kada nemaju, dakle, nikakav sadržaj svoje politike, nego kreiraju politiku od tjedna do tjedan, zavisi od naslova u novinama, onda vidimo da i već jedni druge prozovu, tako da mislim da ono što je za Hrvatsku demokratsku zajednicu bitno, da nastavljamo svoju aktivnost, svoje politike, sve ono što je bitno za državu, a oporba nek se brine o sebi.